Državna blagajna u kolapsu. Smanjene plaće svima u državi. Deseci tisuća novo nezaposlenih. Dug 21 milijarda. Građani žive se teže, gube posao, ostaju bez plaće ili uopće ne dobivaju. Rekli ste također, usredotočit ćemo se na pet ključnih sektora. Kojih? Pa govorili smo nešto o poljoprivredi, govorili smo o energetici, govorili smo o turizmu, reindustrializaciji. Engelska sektora. Deutsch, Deutsch, Deutsch. I šta smo još rekli? Rast BDP, stand-up firme, ova. Digitalizacija, tako. Nabrojali smo četiri, jel? Plus digitalizacija. Svima vam zahvaljujem na svemu što ste učinili, ali moram izreći jednu rečenicu. Imamo predsjednicu! Nego gdje vam je predsjednik stranke? Gledajte, mi smo se dogovorili. Nikakvi mostovi, dragi prijatelji. Ni mostići, ni stazice, ni putići, ni treći putevi.